Sjeverni vjetar na prosjeku između Kupresa i Strojica naznačio je brzi dolazak zime koja u ove planinske krajeve dosta rano stiže. Lovci iz dvije sekcije izašli su u potragu za divljim svinjama koje zbog gladi silaze u sela i nanose ozbiljne štete na usjevima mještana obližnjih sela. Ima ovdje svega na ovim terenima. Ja sam bavim 38 godina, još dvije godine pa odlazim, ja mislim, po tom nekom lovačkom stažu u penziju. Ovdje su sve kapitalni primjerci. Na prvom mjestu treba spomenuti tetreva, medveda, vuka, a normalno i srnjača divljač. Imamo mnogo lisice, imamo zeca, kune, jazavca, sve ono što je, jer ovdje kad je priroda izdašna, zdrava i ovdje divljač rado boravi. Dobro opremljeni sa optičkim nišanima, pretražili su veliki dio teritorije u podnožju Malog i Velikog Vitoroga. Ova planina sadrži veliko bogatstvo flore i faune s kapitalnim primjerima mrkog medvjeda, vuka i divlje svinje. Upravo pomenute vrste veliki su mamac za lovce iz regiona koji dolaze u ove surove krajeve po svoje zlatne trofeje. Ja sam tu mnogo često, mjesečno, barem jednom da dođem u ove predjele, mjesečno, barem jednom. Evo sad sam već 7 do 10 dana tu. Ovo je za mene, znači, kao što je za onog Lalu Bačka i Banat, za mene je Kupres i Kupreška Visoravan vrh. Zaštita divljači i stalna briga za očuvanje ugroženih vrsta misija je lovaca iz dviju sekcija, koji poslije lovnog dana zajedno provode slobodno vrijeme i planiraju aktivnosti na unapređenju ove grane privrede. Brojne teme se tad otvaraju, a jedna od omiljenih je ko u sekciji ima najviše verifikovanih trofeja. Trofej mi je jako drag. Radi se o primjerku starosti 8 do 9 godina. Sve su ove gore višiljci oštećeni. Znači, on već gubi neku polnu moć. A inače, najbolji su primjerci od 4 do 6 godina. Ovo je znači u 9. I tako da je lako oštetiti ove. Drag mi je posebno što na ovoj desnoj i lijevoj strani ima ove izrasline, pa posjeća kao da je potomak od lopotara, kao što jest, ali isto odbacije rogovlje u 12. mjesecu pred novu godinu i poneve u januaru, februaru, kad su fini dani i uz pomoć soli i sunčeve svjetlosti opet ovako dođe do izražaja, ovako bogato i to. Šumsko bogatstvo šipova i na njega naslonjenog kupresa u Republici Srpskoj zaista je ogromno u pogledu prirodnog staništa za divljač, zbog koje lovci dolaze i svojim akcijama održavaju brojnost populacije. Tako je bilo i ovog puta kad su se vratili bez odstrela, koji je samo nadopuna prijateljskih druženja u netaknutoj prirodi daleko od gradske buke. Masiv planine Vitorog i spaja i vodi u svjetliju budućnost u pogledu razvoja lova u svim njegovim oblicima.